taj uspjeh hrvatske diplomacije u kontekstu BiH izbornih reformi? To je prvo pitanje. Drugo pitanje, dakle, koja se ponovno kandidira za prvog ruskog čovjeka u BiH, je li zbog toga ova ukrajinska zastava? A ukrajinska zastava treba skrenuti na jedan drugačiji način pozornost na politiku Bosne i Hercegovine. Naravno, vi ste mogli vidjeti ukrajinsku zastavu zadnjih 30 dana na više mjesta u Bosni i Hercegovini. Mi smo se oko toga očitovali jasno kao Hrvatska demokratska zajednica i to sam evo malo prije rekao, pa mogu još ponoviti, još jednom ponoviti, vrlo jasno, nedvosmisleno opredjeljenje kad je u pitanju rat u Ukrajini i odnosi i agresija Ukrajine, stradanja ljudi, patnje koje se proživljavaju, ruševine i sve ono što se tamo dešava i čitava eskalacija mnogo šireg prostora, mogućeg sigurnosti, ekonomski i tako dalje. I oko toga nema dvojbe, ali evidentno nekima nikako nije dovoljno. Pa su našli mi dana i moju sliku sa finala svjetskog prvenstva gdje je bilo, i ja sam bio sretan da je Hrvatska bila u finalu svjetskog prvenstva, gdje je bilo 6 ili 7 državnika koji smo zajedno se nadopunjavali tim slikama, pa neko ističe stalno sliku sa jednom osobom. Ja sam vrlo ponosan na ono što danas radi hrvatski narod u Bosni i Hercegovini kad je pitanje Ukrajine, rat u Ukrajini, što radi HDZ i što radi Hrvatski narodni sabor i to ćemo nastaviti tako raditi što god. Neki koji misle da mogu na ome uhvatiti neki sitni poen, misle raditi na kakav drugačiji način. Vrlo jasna poruka i ko je čiji čovjek i kakav je, s te strane nemamo bilo kakvih dvojbi i zbog toga mi je drago da sam slušao istim riječima danas i sinoć, kad su bili predsjednici i šefovi država vlada, unutar Europske unije, jedan je pokušao otvoriti ovako pitanje, dobio odgovor od velike većine. Praktično smo pokazali koje smo šta su ta pitanja, se više ne smo dopadati na ovakav način, jer evidentno pokazuju neko sitno dodvoravanje, ali na žrtvi, to je problem, zato ja kažem da je to civilizacijski čin. Ako tim ljudima treba pomoć, trebamo im pomoći, a ne na tome graditi neku svoju kampanju, jer to je to pokušaj kao tako. To je što se tiče ovoga pitanja, ne znam li sam... Okay.